Ovo jednostavno jelo vole sve generacije. Jednostavno se priprema i brzo nestaje s tanjura. Krumpir dobro operite, prerežite ga na pola, polovice malo posolite i posložite u tepsiju. Pecite u prethodno zagrijanoj pećnici na 180 do 200 stupnjeva oko 40 minuta, dok krumpir ne porumeni. Pred kraj pečenja na krumpir možete posložiti trake slanine ili ih ispecite u tavi. Krumpir poslužite s pečenom slaninom i ličkom basom, mekim svježim sirom ili nekim drugim sirnim namazom.